Poštovani kolege, prije dva tjedna na granici između Bosne i Hercegovine i Hrvatske došlo je do pucnjave iz strane migranata i švercera ljudi prema hrvatskoj policiji. Takozvane humanitarne organizacije nisu rekle niti riječ, a da je kojim slučajno bilo obratno da je hrvatska policija pucala prema migrantima, te bi udruge ovdje nekoliko mjeseci napadale hrvatsku policiju. Dakle, policija koja radi legalno svoj posao ne smije koristiti oružje, a oni koji rade nelegalno svoj posao, oni smiju. Možemo se zaista postaviti pitanje tko je tu lud. Svi vi koji potičete ilegalne i nekontrolirane migracije, odvedite si ih doma. Nemojte nas forsirati da ih primimo ili da za svakog migranta damo 20.000 eura. Znate, osoba u Hrvatskoj koja je radila 40 godina i uplaćivala poreze ima prosječnu mirovinu manje od 500 eura, znači oko 5.000 eura godišnje. A sad želite da svakom migrantu damo 4 puta više, 20.000 eura. Pa dajte se uozbiljite. Treba nam potpuna promjena ove politike. Hvala vam lijepo.